cijele porodice odlaze na tradicionalni vašar za Svetog Luku. Dan je to kada se ponešto proda ali i kupi. Za zimu koja dolazi, kažu nam veseli trgovci Šipova. Slaba prodaja, konji prilično dobri, cijena slaba, nema narod para. Kakav je ove godine vašar, osjetili se povećan broj stoke i trgovaca? Pa slabo, nema ni stoke ni trgovaca što do sada bilo. Šta će nam pomagati, nema šta ni pomoći, koliko ja vidim. Sve se raseljava, sve odlaze, mlade odlaze, staro umiru, ja tudi. Selo dolazi pod ništa. Prodaja iz godine u godinu sve je lošija, jer je i kupovna moć slaba, ističu naši sagovornici, koji na vašar gledaju kao pozitivan događaj, jer se ljudi, kako nam kažu, tad vide, trguju i zadovoljni odlaze kući. A prodaja ko prodaja, svakodnevno traži jeftiniju robu, a da je kvalitetna. Osjetili se veći broj posjetilaca? Posjeti se puno veći broj posjetilaca nego prošlogodišnji. Lijepo vrijeme utiče i tako to. Sve ima jednu uzroku dolazi. Vi imate vlastitu proizvodnju, koliko Jeste. Je to staro? Pa stara je tradicija. Šta znam, neki možda 50-60 godina. Paprika marka i po, karfijol marka i po, paprika u vreć 7 kila, 5 maraka, kupuš 4 marke. Kao proizvođač možete li se uklopiti u te cijene? Uklopamo se kako možemo, nije da možemo, ne možemo. Kakav je ove godine vašar bio, osjetili se povećana prodaja? Ove godine dobro. Domaća proizvodnja godinama trpi negativnu politiku uvoznih lobija koji snižavaju cijene, navode proizvođači iz Nove Topole koji su svake godine u Šipovu sa svojom stokom. Proizvođač ne može uklopiti nikako na ovu cijenu. Kukuruz je 45 maraka, 100 kilograma. Kakve je ove godine bio vašar, je li bolji od prošle? Totalno loš, ništa, nema kupaca. Ne, narod para. Na obalama Plive i ove godine vrijeme je bilo toplo i ugodno za obilaženje brojnih štandova na kojima su trgovci lovili svakog kupca. Dobrog raspoloženja nije manjkalo, kao ni dobrog zalogaja te šljivovice, koja je sastavni dio krajiškog sjela.